da se spremi Ante Tomić, čovjek koji ovdje 5 godina uzastopno osvaja tešku ili srednju kategoriju. Znači ni jedne godine nije promašio da osvaja. Ja bih volio da se ove godine to promijeni, ali Ante tebi sretno kao prijatelju, treni Nika i sretno Kovačević da spremi svoga Nika za sljedeću godinu. Ne dajte, znate, približi Vika, da ti po moj puno priča, ne varati. Prijatelju, hoće da mu